Kolegice i kolege, dobro veče. Želim vas pozdraviti na ovom posljednjem našem okupljanju u ovoj kalendarskoj godini. Svaki kraj je nečemu početak, tako da mi je posebno zadovoljstvo i veselje što mogu pozdraviti profesore povijesti iz čitave Hrvatske, a možda i šire, koji prate ovo predavanje putem interneta. Ovo je novina koju smo, eto, srećom, ne samo srećom, nego radom, trudom, marom više institucija i kolega, prvenstveno tu želim zahvaliti kolegi Hani Uzerbegoviću, koji ne samo da je odradio, nego i večeras radi. Hvala vama što ste se okupili. Ovdje kod nas u Zagrebu je prilično steglo, tako da vi koji pratite ovo predavanje putem interneta jeste u prednosti utoliko što ste u toplini svog doma. Međutim, naš je ovaj prostor dovoljno reprezentativan da imamo s druge strane nadahnuće. Da ne duljim, hvala još jednom svima na okupljanju. Molim našeg domaćina gospodina Matkovića da nam predstavi večerašnjeg predavača. Evo, hvala lijepo. Ovako ćemo. Dobro večer, kolegice i kolege. Večeras nije s nama doktorica Irena Benjovski-Latin zbog obiteljskih obveza, pa ću ja nju zamijeniti. Večeras će nam govoriti doktorica Zdravka Jelaska-Marijan, koja radi na ovom institutu. Diplomirala je 1991. godine na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a na istom fakultetu je magistrirala, doduše na jednom području koje nas vodi prema srednjem vijeku. Njezina tema magisterija je bila Trogirsko srednjovjekovno društvo. Nakon toga ona se razvija tu u institutu na projektima vezanima uz suvremenu povijest i ona je na kraju doktorirala sa dizertacijom koja nosi naslov Društveni razvoj Splita između dvaju svjetskih ratova. Poslije ta dizertacija pripremljena za tisak i tu smo knjigu, to jest monografiju objavili i promovirali prošle godine. To je knjiga koja se bavi Splitom s aspekta analize društvenog i gospodarskog dijela Splita u međuratnom razdoblju, dakle od 18. do 41. godine, kad je Split bio vrlo važan u Dalmaciji, jer je Zadar završio pod Italijom i izmijenio se taj odnos snaga u našim južnim krajevima. Doktorica Jelaska-Marijan, evo, nastavlja svoj rad na projektima u institutu. Ona je danas jedan od naših vodećih stručnjaka upravo za ovo međuratno razdoblje, koje stjecajem okolnostima ponovo dobiva važnost u historiografiji, jer se ponovo otvara pristup i gradu u Beogradu i nekim drugim središtima bivše države, koje nam onda omogućuju da dolazimo do nekih novih spoznaja. Toliko o kolegici Jelaski-Marijan, koja će vam danas održati predavanje. Evo, kolega Miroslav je već rekao da je ovo predavanje na neki način i povijesno, jer će biti snimano, ono ide uživo, a isto tako, kao što sam malo prije upoznat, bit će i arhivirano, tako da svi koji su zainteresirani da obnove sjećanje na ovo predavanje ili žele ga preporučiti nekome drugome, mogu to vidjeti na stranicama Karneta. Evo, toliko od mene. Ja se nadam da će poslije predavanja uslijediti mala rasprava o ovoj temi, koja može biti vrlo zanimljiva za sve nas, pa molim Zdravku da preuzme govornicu. Zdravka, izvoli. Vi recite kako, kud? Dobro. To ja držim ili... Može da gore, neću odnosno. Cukat. Da je moja žena ovo vidjela još. E, da. Eto, hvala svima, dobro večer želim. I onima koji nas gledaju i ovima koji su tu uživo. Tema predavanja je Dalmacija nakon Prvog svjetskog rata, međutim, s obzirom da je tema takva, malo ćemo se vratiti
na stanje koje je vladalo u Dalmaciji neposredno na završetku ratnog razdoblja, dakle 1918. godine, jer sve ono što će se zbivati nakon rata neposredno se veže na neke procese koji su započeli znatno ranije. Politički život tijekom rata je bio sveden na minimum, većina političara ili je otišla u emigraciju ili je završila u zatvoru. Nakon amnestije koju je proglasio car Carlos opušteni, međutim, Dalmatinski sabor se nije sastajao. Ipak zastupnici su se povremeno sastajali i iznosili neke svoje zahtjeve. U prvom redu zahtjeve za oživljavanje političkog života i također zahtjeve vezane uz probleme koje je dospjela Dalmacija, a to je problem pojave gladi 1918. godine. Može. Dakle, ovaj problem gladi je bio na vrhuncu nekako 18. ali isto tako vuče se od ranije. Oskudica je već započela s prvom ratnom zimom, dakle nije bilo ni dovoljno namirnica, ni dovoljno prijevoznih sredstava, ni dovoljno ugljena, petroleja. Većina, to su problemi koji su možda vezani uz ratne prilike u Prvom svjetskom ratu svugdje. Međutim, Dalmacija je tu nekako znatno gore prošla, jer su sljedeće godine, 16., 17. i 18. bile vremenski izrazito nepovoljne. To su bile razdoblja i dugotrajnih suša, pa onda nakon suše bi došla tuča. Tako da je poljoprivreda bila uništena zapravo. Ni sama Dalmacija nije doduše nikad sebi mogla proizvesti dovoljno hrane, uvijek je ovisila o uvozu. Međutim, ipak je barem bilo dovoljno povrća ili nečega, 17. i 18. nije bilo ni toga. Vinogradi nisu rodili, nije bilo ni ulja. Tako da je stanje zaista bilo alarmantno. Austrijske vlasti, jer Dalmacija je pripadala austrijskoj polovici monarhije, jesu svim područjima, pa tako i Dalmaciji, jamčile određene količine hrane koje će biti dostavljene. Međutim, kako je stanje bilo loše i u drugim dijelovima monarhije, ovog austrijskog dijela monarhije, Dalmacija više nije od 16. godine dobivala niti te količine koje su bile predviđene. Slično je stanje bilo i u Bosni i Hercegovini i na jednom i na drugom području se javlja glad. Za razliku od ovog dijela, u Hrvatskoj Slavoniji je stanje bilo znatno bolje. I na zamolbu zastupnika Dalmatinskog sabora, Hrvatski sabor se odazvao i odlučio prikupiti hranu za Dalmaciju. Oni su to jako brzo napravili. Međutim, austrijske vlasti nisu htjele dati dozvolu da se ta hrana dopremi u Dalmaciju. Ovdje dolazimo na onaj problem koji će biti gospodarski i politički, koji će zapravo ljude na neki način i jasno dovesti u raspoloženje da baš se jasno izraze protiv monarhije. To je problem granice između austrijskog i ugarskog dijela. Ona nije samo formalna i pravna. Ona je ujedno bila i carinska granica i između dva dijela se nije trgovalo bez posebnih dozvola. Dakle, čak ni u ovoj situaciji gladi austrijska vlada nije htjela sa Ugarskom sklopiti dogovor kojim bi se samo dala dozvola da se već prikupljena hrana doveze preko rijeke u Dalmaciju. I to je na neki način zaista utjecalo onda da se raspoloženje okrene u potpunosti protiv Austrije. Već, dakle, sabor se dalmatinski nije sastajao, međutim, spomenula sam da su se sastajali zastupnici iz sabora, a oni su se također sastajali i sa kolegama u Zagrebu, isto tako i vođe drugih političkih grupa i već nekako u skladu sa proklamiranim stavovima na sastancima o tome da bi trebalo uspostaviti Narodno vijeće. U srpnju je u Splitu održan sastanak političara
iz Dalmacije na kojem je uspostavljena Narodna organizacija za Dalmaciju, prva tog tipa unutar monarhije. Dakle, sljedeće onda Narodno vijeće u Ljubljani i Narodno vijeće u Zagrebu. Već tim sastankom u Splitu oni su se nekako jasno odredili za ujedinjenje sa Hrvatskom, što je bilo u duhu i ranijeg političkog programa većine stranaka. Također su se, oni se nisu formalno smjeli sastati zbog političkih razloga, oni su se formalno sastali zbog gospodarskih problema, ali su na sastanku donijeli i političku rezoluciju. Tom političkom rezolucijom naravno traže ujedinjenje s Hrvatskom, a po mogućnosti dakle i ujedinjenje šire. I također se obvezuju da neće obnavljati predratne političke stranke dok se ne postigne taj cilj. I u Dalmaciji će se to doista i provesti, i nakon pada Austrije se neće obnoviti predratne stranke, nego će se manje više svi držati barem ovog osnovnog cilja, a to je ujedinjenje s Hrvatskom i suprotstavljanje talijanskim pretenzijama. Kada je 16. listopada 18. car Karlo manifestom ponudio rješenje za austrijski dio monarhije, to je Narodno vijeće u Zagrebu odbilo. Narodna organizacija za Dalmaciju se s tim suglasila tim više što je manifest cara Karla predviđao daljnji opstanak granice između Austrije i Ugarske, što je za Dalmaciju bilo potpuno neprihvatljivo, već kažem, iz ovih i iz gospodarskih i iz političkih razloga. Slijedom toga, dakle, ovu odluku Narodnog vijeća od 19. listopada kojom se odbija manifest cara Karla, Narodna organizacija je čak kasnije uzimala kao datum uspostave države SHS i u službenim dokumentima se često na njega pozivala. Povjesničari danas u pravilu uzimaju 29. listopada, dakle dan kad je proglašeno raskidanje državnopravnih veza. Međutim, bilo je i u historiografiji pokušaja da se uvede ovaj datum od 19. listopada. To je bio predložio svojevremeno Ljubo Boban. Međutim, kako ostali nisu prihvatili, negdje kod tog službenog datuma smo svi ostali na datumu od 29. listopada. No, kažem, u suvremenim dokumentima nije nikakva rijetkost da se kao datum uspostave države SHS navodi 19. listopada, posebno u Dalmaciji. Problemi su se naravno dalje gomilali. Uz ovaj problem gladi, očekivanja sloma Austro-Ugarske, dodatni problem su naravno predstavljale bolesti. Španjolska gripa se prvi put pojavljuje u srpnju i u Dalmaciji i u Hrvatskoj su također zabilježeni slučajevi. Međutim, kako u srpnju još nije bilo smrtnih posljedica, nije niko ozbiljno shvaćao taj problem do rujna. U rujnu su se smrtni slučajevi počeli nizati u većem broju, da bi epidemija vrhunac dostigla sredinom listopada. U Splitu je tada bilo negdje između 10 i 15 provoda dnevno, u manjim mjestima po 5 sprovoda dnevno, dakle u mjestima gdje je bila rijetkost da bude i jedan sprovod dnevno bi bilo po 5 sprovoda. Problem je naravno predstavljala neishranjenost stanovništva i drugi problem je bio nedostatak liječnika. Većina liječnika je bila na bojištima. U pravilu bi jedan općinski liječnik preuzeo onda i službu drugog, međutim u uvjetima epidemije to je zaista bilo vrlo, vrlo teško izvedivo uopće obići sve bolesnike, tako da su onda vlasti u Dalmaciji posebnim zahtjevima tražili da se barem što prije vrati liječnike. Naravno, bolest je bitno utjecala i na broj stanovnika.
Protiv bolesti su se, evo, s obzirom su ovako nekakvi zimski dani borili na razne načine. Službeni savjeti dalmatinskih vlasti su naravno tražili da se ljudi klone domaćih lijekova kao što su rakija, luk, slane srdele i da se, dakle, u slučaju vrućice, da se povuku u kuću, piju čaj od bazge ili od domaćih trava ili vruće mlijeko i u slučaju, dakle, da bi bolest duže potrajala, pozovu liječnika. Nije se čak na ljude ni apeliralo da odmah zovu liječnika, jer liječnika nije bilo dovoljno, nego tek kad bi stanje postalo vrlo teško. Međutim, zanimljivo, unatoč tim službenim obavijestima, recimo, većina trgovaca pićima je uredno u novinama reklamirala vermut, konjak ili vino u to vrijeme kao izvrstan lijek protiv španjolske gripe. Dakle, uredno su takvi oglasi neprekidno objavljivani. Sad možemo, dakle, u takvoj stanji, znači, s jedne strane problem glad, epidemija, dolazi ipak do odluke Narodnog vijeća u Zagrebu od 29. listopada. Očekuje se, naravno, potpisivanje primirja. Austrija već pristala na mir sa silama Antante. Narodna organizacija za Dalmaciju, dakle, to je pandan Narodnom vijeću u Zagrebu, u takvoj situaciji onda 30. listopada preuzima sve državne urede u Splitu i daje nalog Narodnom vijeću Zadru da oni preuzmu austrijsko namjesništvo u Zadru. Zadar je do tada bio glavni grad pokrajine, u njemu je bilo sjedište pokrajinskog sabora, sabor je imao svoj odbor kao svoj izvršni organ, međutim, sama austrijska uprava išla je preko namjesništva kao glavnog organa ispostave središnje vlasti. Sad dolazi na ovu uobičajenu formulaciju kojom se poslužuje moj ravnatelj, koja je tako uobičajena u historiografiji, ako nije točna, to je ta da je Split postao glavni grad Dalmacije nakon što je Zadar okupiran, odnosno zbog okupacije Zadra. Ja sam u svojim istraživanjima došla do potpuno suprotnog zaključka, datum i tome proturječe, da se, moram priznati, kako uvijek očekujem da će ljudi reći, e dobro, to ti kažeš jer si Spličanka. Jako mi je drago što je potpuno neovisno od mene do istog zaključka došao i kolega Ante Bralić u Zadru. Naime, sjedište je preneseno u Split prije nego što je talijanska vojska ušla u Zadar. Već je i narodna organizacija uspostavljena u Splitu. Uspostavljena je doista zbog političke situacije u Zadru. Da se vratim unatrag u vrijeme narodnog preporoda u Dalmaciji. Narodna stranka tadašnja je uspjela preuzeti sve općine osim Zadarske. Zadar je ostao jedino sjedište u jedino mjesto u kojem su autonomaši imali većinu. S krajem 19. stoljeća autonomaška stranka se zapravo preformulirala u talijansku nacionalnu stranku i tako je na neki način u Zadru i dalje na vlasti bila talijanska stranka. Općine su na svojim područjima bile hrvatski jezik uvele kao službeni i samim time su ga uvele i u osnovne škole. Međutim, u pokrajinskoj upravi, upravo zbog otpora Zadra, hrvatski je kao službeni jezik uveden tek 1911. godine. To je uzrokovalo činjenicu da su i oni činovnici iz drugih dalmatinskih općina koji su se osjećali ili smatrali Talijanima, bilo zbog porijekla, bilo zbog toga što su školovanjem talijanizirani, tražili premještaj u Zadar. I Zadar je na neki način ostao vrlo čvrst bastion, dakle, talijanske stranke. 1918. godine u njemu su uspostavljena dva narodna vijeća, dakle, Narodno vijeće Hrvatsko i Konzilio nacionale kao talijansko narodno vijeće. S tim da je Konzilio nacionale preuzeo vlast u općini. No, Narodno vijeće je uz podršku iz Splita preuzelo namjesništvo. Tako da je u Zadru postojala u tom trenutku nekakva dvostruka vlast. Naravno, talijanska općina je pozvala i talijansku
vojsku. I tu sad nekako leži problem. Dakle, kronološkim redom 30. studenog Narodna organizacija za Dalmaciju preuzima austrijske urede, daje nalog da se preuzme i vlast u Zadru i 1. studenog je namjesništvo prenijelo svoje ovlasti na Narodnu organizaciju u Splitu. S obzirom da je Narodna organizacija nekakva ipak šira organizacija, dakle, oni tada sazivaju sastanak Narodne organizacije na koji su pozvali sve političare koji su mogli doći. Točan popis nije poznat, nije sačuvan. Naime, gotova sva građa zemaljske vlade za Dalmaciju izgorila, sva građa koja je bila u Splitu, ali je sačuvana građa koja je bila u Zadru. Tako da, zahvaljujući ovoj građi koja je u Zadru, možemo ipak pratiti slijed zbivanja. Sazvan je, dakle, sastanak za 2. studeni na kojem je osnovana zemaljska vlada za Dalmaciju. Kod te zemaljske vlade isto se nekako dosta često u novijoj historiografiji navodi da je nastala samostalno bez naloga iz Zagreba. Ta tvrdnja potječe iz sjećanja Josipa Smodlake, ali je u potpunoj kontradikciji sa suvremenim izvorima. Zašto je Smodlaka to napisao? Njegova sjećanja su pisana mnogo kasnije od događaja o kojima govore. Na kraju 2. svjetskog rata on je u međuvremenu sa svim svojim nekadašnjim suradnicima došao u sukob i cijeli niz, ne samo ova, nego cijeli niz teza koje on tamo iznio je prilično upitan. Stoga, naravno, najpametnije je vratiti na one izvore koje su sačuvani. Prema telegramu kojeg je Narodna organizacija poslala u Zadar, oni su imali ovlaštenje iz Zagreba, koje su dobili također brzo javom Narodnog vijeća iz Zagreba. Taj originalni nije sačuvan ni u Zagrebu, ni u Splitu. Dakle, postoji samo ovo posredno svjedočanstvo. Međutim, u svim službenim dokumentima zemaljska vlada za Dalmaciju se uvijek pozivala, dakle, na činjenicu da je osnovana po nalogu Narodnog vijeća u Zagrebu. Smodlaka nikad nije objasnio, ako nije bilo naloga, zašto su se onda uporno na taj nalog pozivali, ali to onda ostavljam za neku drugu raspravu. Dakle, 2. studenog imenovana je vlada u Splitu, još uvijek je i Zadar formalno pod tom narodnom vladom. Vladu su u prvi mah činila trojica, Josip Smodlaka, Vjekoslav Škarica i Ivo Krstelj. S obzirom da će se ova dvojica prvo spomenutih s vremenom povući iz različitih razloga, kao jedini predsjednik zemaljske vlade kasnije će ostati Ivo Krstelj. 3. studenog potpisano je primirje u Padovi. Prema uvjetima tog primirja, snage Antante trebale su uspostaviti mir na područjima Austro-Ugarske, osigurati demobilizaciju. A što se tiče područja koje je Italiji obećano Londonskim ugovorom, njega su trebale također zauzeti snage Antante dok mirovna konferencija ne riješi to pitanje. Sad dolazimo do 2. problema. Vjerujem da većina zna, ali evo, za svaki slučaj možemo i ponoviti o kojem području se radi. Radi se, znači, o kopnenom dijelu Dalmacije, sjeverno od crte razvodnice između Krke i Cetine. Dakle, sve ono što pripada slivu Krke i Zrmanje bi bilo pod talijanskom vlašću, te svi otoci osim Brača, Šolte, Čiova i Drvenika. Dakle, samo oni koji su neposredno pred Splitom i Trogirom. Da je i realizirano primirje onako kako je prvi čas potpisano, dakle, da ga zauzimaju snage Antante, to ne bi možda za zemaljsku vladu bilo problematično. Međutim, međusobnim dogovorom između sila Antante ustanovljeno je da će to područje zaposjesti Italija zato što su njene jedinice najbliže području Dalmacije u tom trenutku.
I tu onda naravno će nastati problem, zato što Italija neće samo zauzeti područja u ime Antante, nego će nedugo nakon zauzimanja područja i proglasiti okupaciju. Istog dana kad je potpisano primirje, talijanske snage se počinju kretati, ulaze u Trst i jedan brod uplovljava u Zadar. Okupacija Zadra će biti proglašena tek nakon što dođe ipak više talijanskih brodova, dakle 3 dana kasnije. Zato kažem, dakle, kronološki Zadar je ipak okupiran, dakle, 4 dana nakon što je uspostavljena zemaljska vlada u Splitu, strogo gledano. Dakle, da se dalje vratim na problem talijanske okupacije, jer on će biti zapravo velik za cijeli prostor. Zemaljska vlada u Splitu nije imala što napraviti na to. Italija je dolazila kao jedna od sila Antante i oni su mogli zapravo jedino protestirati ne protiv toga što Italija zauzima to područje, nego protiv toga što su Talijani, dakle, čim bi doveli veći broj snaga, ne onaj prvi čas kad bi ušli, ali nakon nekoliko dana u pravilu zauzeli sve općinske urede, smijenili općinsku vlast, što nisu smjeli po uvjetima primirja, i proglasili priključenje Italiji. Protiv toga, dakle, zemaljska vlada u Splitu piše niz prosvjeda i Talijanskom ministarstvu vanjskih poslova i Narodnom vijeću u Zagrebu. Narodno vijeće naravno u tome podržava, pa i ono upućuje vlastite prosvjede i drugim silama Antante, s tim da onda dalmatinska vlada zapravo moli da ne bude, dakle, Italija ta koja zaposjeda područje, nego neka barem to bude bilo koja druga članica Antante ili sve zajedno neka pošalju snage. Tom zahtjevu neće naravno biti udovoljeno. U takvoj situaciji oni 6. studenog onda preko vlade Bosne i Hercegovine upućuju i molbu srpskom zapovjedništvu i srpskoj vladi da se pošalju i odredi srpske vojske u Dalmaciju. Narodno vijeće je već istu stvar u Zagrebu, već istu stvar učinilo za svoj teritorij, ali zbog problema sa zelenim kadrom. Ovdje valja napomenuti da su srpske jedinice se već kretale prema Dalmaciji, ali su zapele u Crnoj Gori. Naime, i zapovjedništvo Antante je jadranskim trupama srpskim bilo zapovjedilo za posjedanje onog dijela Dalmacije koji ne bi pripao Italiji Londonskim ugovorom. A i sama crta razgraničenja iz Londonskog ugovora, kako je nekako i općenito poznato, je postignuta zato što je drugi dio Dalmacije bio obećan Srbiji. Tako da, u svakom slučaju, bi oni i ovako i onako došli, samo bi možda došli malo sporije i bez ovog opravdanja sa pozivom od zemaljske vlade. Italija, naravno, je tražila i više nego što je obećano Londonskim ugovorom. Posebno su u tome tijekom cijelog rata bili aktivni dalmatinski Talijani. I nakon ovog potpisivanja primirja i uoči i u vrijeme mirovne konferencije u tome će također biti vrlo aktivni. Tu je prednjačio Ercolano Salvi. On se predstavljao kao predstavnik splitskih Talijana. On je doduše, dakle, u vodstvu nekadašnje splitske autonomaške, odnosno kasnije talijanske stranke, naslijedio Antu Bajamontija i 20 godina je bio zastupnik u Dalmatinskom saboru. Međutim, on u taj sabor nikad nije bio izabran u Splitu, jer stranka nikakve podrške više u Splitu nije imala, nego je biran u Zadru. Tako da je onda i dalmatinska vlada neprekidno prosvjedovala protiv njegovih istupanja da on predstavlja Split, upravo demantirajući to činjenicom da on je iz Splita, ali nije nikad u Splitu izabran. No, on je ostao vrlo, vrlo aktivan, izrazito se protivio Londonskom ugovoru, tražio je reviziju, jer je smatrao da
je Italija trebala dobiti znatno više, u najmanju ruku Trogir i Split ili barem područje do Neretve, a po mogućnosti cijelu Dalmaciju, jer je glupo da se pokrajina dijeli. Protuargumente druge strane da je potrebno ostaviti Split kao luku u zaleđu je pobio činjenicom da Split nema idealne prometne veze sa zaleđem. Dakle, tako je nekakva neugodna situacija bila u svemu. Dakle, cijela stvar, zemaljska vlada od svog početka, dakle od 2. studenog, ima pred sobom i problem, dakle, talijanske okupacije, problem bolesti, problem gladi i sve to pokušava naravno riješiti istovremeno. Onu hranu koju je Hrvatski sabor bio prikupio, sad ću se malo vratiti na to, dalmatinska vlada nakon pada Austrije bi konačno mogla nesmetano dovesti u Split, međutim, ta je hrana i poslana, ali je poslana preko rijeke. U međuvremenu su Talijani zauzeli rijeku i hranu zaplijenili. Tako da ni to nije došlo do Dalmacije. I onda je Hrvatski sabor ponovo prikupljao hranu. Italija, osim, dakle, ovog područja kojeg je zaposjela u ime Antante, dobila je istim uvjetima primirja i mogućnost prijelaza preko granične crte ukoliko je to opravdano incidentnim situacijama, sigurnosnim problemima ili pak pozivom talijanske manjine, i to je iskoristila u slučaju rijeke, pokušat će iskoristiti u nekim drugim slučajevima, no bez uspjeha. Međutim, svaka incidentna situacija onda značila problem i za zemaljsku vladu u Splitu. Nekakvu hranu su nekako trebali dovesti. Italija je uz to zaplijenila i brodove bivše Austro-Ugarske, jer svi su brodovi bivši Austro-Ugarski, i trgovački i vojni. Tako da nisu imali ni brodove kojim bi doveli hranu, i na kraju su se to pitanje rasteglo gotovo do siječnja. Na kraju su uspjeli nekako se sporazumjeti da im srpska vlada da svoju hranu koju je imala na Krfu, a da ona hrana iz Hrvatske i Slavonije ode u Srbiju, dakle, nekakvom razmjenom. Tako da je barem za tu zimu nekako spašeno stanovništvo, barem od ove smrti od gladi, iako će stanje i dalje ostati vrlo teško. Što se bolesti tiče, i sama zemaljska vlada se sastala u uvjetima kada je epidemija španjolske gripe još bila na vrhuncu, tako da i mnogi članovi nisu bili nazočni sastanku jer su bili bolesni u krevetu. Epidemija ipak sama od sebe nekako jenjala tijekom studenog i konačno je te godine, školska godina, počela 1. prosinca, jer su stalno odgađano i otvaranje škola upravo zbog problema s epidemijom. Tako da se nekako u prosincu ipak život počeo normalizirati. Dodatni problem s bolestima će onda napraviti druge bolesti. Naime, s povratkom vojnika sa bojišta dolazi do mogućnosti širenja pjegavog tifusa i dizenterije. Stoga zemaljska vlada odmah određuje obavezni liječnički pregled svih povratnika i karantenu po potrebi. Sam Split, preko kojeg je se ipak većina vraćala, je na taj način pošteđen zaraze. Nekih pojedinačnih slučajeva je ipak bilo u pokrajini, no i oni su dosta brzo suzbijeni ipak jednom dobro organiziranom zdravstvenom akcijom. Ova cijela situacija, dakle, i sa Italijom i sa svim ovim problemima uzrokovat će još neke probleme zemaljskoj vladi u Dalmaciji. Naime, kada je talijanska vojska ušla u Trst, a ušla je istog dana kad je potpisano primirje, prekinula je sve telefonske i brzojavne veze Splita s ostatkom
svijeta, dakle i sa Zagrebom i sa Austrijom. S obzirom da je Dalmacija pripadala austrijskoj polovici monarhije, sve njezine veze su išle preko Trsta. Tako da je zemaljska vlada ostala, dakle, i bez komunikacije sa Zagrebom i bez komunikacije sa ostalim mjestima u pokrajini i onima koje Talijani nisu zauzeli. Tako da su onda počeli u novinama objavljivati oglase u kojima mole ljude koji putuju iz bilo kojeg razloga da se prije puta jave zemaljskoj vladi i preuzmu poštu za one krajeve u koje idu. Što je, možete zamisliti kako je funkcioniralo. Kako je Italija zauzela Rijeku, prekinula je i glavnu prometnu vezu sa Zagrebom. Lička pruga još nije bila izgrađena, nju se počelo graditi uoči rata. Čak se i nastavilo dijelom raditi u tijeku samog rata, no ona je u lipnju 1918. stigla samo do Vrhovina. Ostao je cijeli dio od Vrhovina do Knina neizgrađen. Tako da je glavna komunikacija sa Zagrebom išla, dakle, parobrodom za Rijeku i onda vlakom Rijeka-Zagreb. Kako su Talijani i to prekinuli u Rijeci, pokušalo se uspostaviti vezu onda brodsku sa Bakrom, no i ta veza patila od problema jer su im Talijani zaplijenili parobrode. U takvoj situaciji pokušali su čak premostiti ovaj problem neizgrađenosti ličke pruge putovanjem vlakom do Knina, pa onda jer Italija još nije zauzela Knin, naime unutrašnjost su krenuli tek krajem prosinca. Pa onda kočijom do Vrhovina, pa onda opet vlakom do Zagreba. No tu im je problem pravio zeleni kadar, tako da se čak jednom prigodom dogodilo i samim članovima zemaljske vlade kad su pokušali otići na sastanak u Zagreb da su putem opljačkani. Na kraju se uspostavila kao jedina moguća veza za obilazna veza koja će uredno funkcionirati sljedeće dvije godine. To je veza parobrodom do Metkovića, od Metkovića uskotračnom željeznicom do Sarajeva i onda od Sarajeva do Zagreba. Put je u povoljnim vremenskim uvjetima trajao oko 2 dana, u nepovoljnim i više dana. U takvoj situaciji, dakle, u Dalmaciji bilo vrlo, vrlo teško raditi. Vijesti iz Zagreba su stizale vrlo sporo. Sve to skupa, dakle i sama okolnost i okupacije i svega ostalog, onda navodi zemaljsku vladu za Dalmaciju da pokuša požuriti Narodno vijeće u Zagrebu u pitanju ujedinjenja sa Srbijom. Oni su doista postavili zahtjev, čak su dali svoj prijedlog, ali su zahtjev dosta ultimativno postavili: ili izvršimo ujedinjenje ili ćemo se mi morati sami ujediniti jer nam drugo ne preostaje. S takvim stavom su otišli i u Zagreb i na kraju su zapravo i bili među onim najglasnijim na koji su tražili vrlo brzo ujedinjenje. No moram napomenuti da osim svih ovih prilika koje su njih na to navele, njih su u to uvjeravali i Antantini časnici. Naime, kako je Italija počela širiti svoje okupirano područje, došla je srpska vojska. Međutim, na one apele zemaljske vlade za Dalmaciju, Antanta je ipak nekako reagirala tako što je počela upućivati svoje brodove na ovo područje koje ne bi trebalo, dakle, pripasti Italiji po Londonskom ugovoru. Tako da su i američki i francuski brodovi uz talijanske, naravno, bili u Splitskoj luci i američki zapovjednici su ih osobito uvjeravali da treba što prije provesti ujedinjenje. Oni su pak to radili prema istraživanjima koja su rađena za ovu američku misiju, više od straha od širenja komunizma iz Rusije na ovaj dio Europe nego zbog drugih razloga. U takvoj situaciji, dakle, je provedeno ujedinjenje. Vijest o ujedinjenju je došlo u Dalmaciju s velikim zakašnjenjem. Tek nakon tjedan dana su zapravo saznali prave vijesti.
To je naravno ujedinjenje provedeno čak i drugačije i od prijedloga Narodnog vijeća, ali i od ovog prijedloga Zemaljske vlade za Dalmaciju. Proslave ujedinjenja su zato održane tek sredinom prosinca. U međuvremenu se dakle nastavlja i sad sam spomenula talijanska okupacija. Italija je doduše prvi trenutak zauzela dakle otoke, obalu, no nisu imali dovoljno snage za zauzimanje unutrašnjosti, tako da su u Drniš i u Knin ušli tek krajem prosinca. Time su onda konačno i prekinuli i željezničku prugu do Knina, odnosno vezu Splita sa Šibenikom koja je još neko vrijeme i funkcionirala. Ova prva faza je dakle tako nekako zaustavljena. Dalje je ostao problem da se Ministarstvo vanjskih poslova izbori, odnosno da se jugoslavenske vlasti izbore na mirovnoj konferenciji za područje Dalmacije. Međutim, sve što se zbivalo u Dalmaciji naravno da je utjecalo i na mirovnu konferenciju i obrnuto. Svi prijedlozi koji su iznošeni na mirovnoj konferenciji i u Dalmaciji, ali moram reći i u Italiji, su dočekivani s prosvjedima. Jedna i druga strana su uvijek dočekivale na nož. Italija je tražila znatno više. Osobito sam već spomenula da su u tome bili glasni dalmatinski Talijani. Svaki incident koji bi se zbio na okupiranom ili neokupiranom području, incidenata je bilo dosta. Radi se uglavnom o sukobima, nekim tučnjavama, dobacivanjima. Italija je koristila za pomorsku blokadu i ovog dijela Dalmacije kojeg nije zauzela, tako da su te pomorske blokade bile malo na snazi pa malo ne bi bile. Također je postojao strah da će, kao u slučaju Rijeke, biti iskorištene i za eventualnu okupaciju nekih mjesta. Najveća opasnost u tom smislu je zadesila Trogir. Naime, nakon što je Danunzio preuzeo vlast u Rijeci, on je počeo pozivati italijanske vojnike, italijansku manjinu u Dalmaciji da se slično napravi u dalmatinskim mjestima. Odazvali su mu se trogirski Talijani i uz pomoć jednog odreda talijanske vojske pokušali zauzeti Trogir. Srećom, narodna straža im se suprotstavila, uspjeli su zauzeti općinu. Istog trenutka su u pokret stavljeni i Amerikanci i srpska vojska i zahvaljujući njima je Trogir vraćen. No da nisu uspjeli vratiti, vjerojatno bi ostao status quo kao i u Rijeci. Italija bi se pravdala da to eto, nisu njezini ljudi, da to nije po nalogu službene talijanske vlade, ali bi naravno i prihvatila takvu situaciju. Najteži incident na ovom neokupiranom području zbio se u Splitu u srpnju 1920. To je ona poznati incident sa talijanskom krstaricom. Stanje u gradu je bilo dosta čudno. Dakle, grad je pod vlašću jugoslavenskih vlasti već. U gradu su dakle odredi i francuski, britanski i američki i talijanski. Talijani su neprekidno izazivali razne incidente. U ovoj prigodi je zapravo sve počelo skidanjem za jedne hrvatske jer još nekako upotreba službenih zastava i nije bila u potpunosti riješena, pa su manje više to bile hrvatske zastave. Skinuli su je sa zgrade brodogradilišta koje je tada bilo u Luci. Na to je masa ljudi reagirala. Međutim, redarstvo uspjelo skloniti talijanske časnike. Došlo je samo do naguravanja. Oni su ih sklonili na sigurno, no zapovjedništvo njihovog broda nije znalo gdje su i oni su otvorili vatru. U epilog je bilo troje poginulih i više ranjenih.
naravno sa strahom da se incident ne izrodi u nešto više. Ipak američka istraga je pokazala da su Talijani prvi otvorili vatru. Ali takve, kažem, to je nekako najžešće od svih situacija koje su se dogodile, ali takve incidentne situacije bile su gotovo stalne. Na mirovnoj konferenciji do sporazuma između jugoslavenskih i italijanskih vlasti nije došlo. Naravno, obje strane su nastojale izvući argumente. Hrvatska, odnosno jugoslavenska strana službeno se pozivala na popise stanovništva, dakle na činjenicu da Talijana ima vrlo malo u onim mjestima gdje ih je bilo, to je bilo ne 5-10%, a takvih mjesta nije bilo mnogo u Dalmaciji. S druge strane, Talijani su pokušavali prikupiti potpise kako bi dokazali suprotno i u svrhu toga su i na okupiranom i na neokupiranom području dijelili hranu besplatno, ali naravno pri podjeli te hrane bi tražili da im ljudi potpišu, a potpisivali su zapravo da se izjašnjavaju za priključenje Italiji. Još uvijek je i nepismenost bila velika, tako da je vrlo upitno koliko ljudi uopće znalo što potpisuje. Tu čudnu situaciju je recimo u pismu Anti Trumbiću, predsjednik zemaljske vlade za Dalmaciju Ivo Krstelj komentirao, spomenula sam, dakle, i problem i oskudice i gladi, je glad suzbijena, ali još uvijek je oskudica ostala sve, dakle, do još možda te 2-3 godine prve poratne. On kaže da u ovoj situaciji neko osnuje kinesku stranku i da ljudima podijeli hranu, tražeći da se izjasne kao Kinezi, bilo bi ih koji bi se izjasnili kao Kinezi. Dakle, jednostavno se nastojalo manipulirati i na jednoj i na drugoj strani. Situacija je na kraju riješena Rapalskim ugovorom. Zadar, Lastovo i Palagruža su ostali Italiji. Italija je morala napustiti ostala područja i Dalmacija. Naravno, Istra, ali nekako se koncentriram, ispričavam se samo na ovo dalmatinsko područje. Ostala područja Italija morala napustiti, no to se napuštanje jako oteglo, tako da su zadnja područja napustili tek u proljeće 1923. godine. Tek tada je na neki način mogu početi normalan život u pokrajini. Talijanskoj manjini je Rapalskim ugovorom zajamčeno pravo izbora državljanstva. To je način na koji se inače u međuratnom razdoblju rješavalo manjinsko pitanje. Dakle, nije se jamčilo prava manjine na nekom teritoriju, nego se ta manjina mogla, nego je ta manjina mogla uzeti državljanstvo svoje matične države, u kojem slučaju bi matična država štitila njihova prava, dakle, brinula se da imaju škole, vjerske obrede na vlastitom jeziku. Međutim, takvo rješenje se dugoročno nije pokazalo povoljno, zato što oni cijelo vrijeme ostaju strani državljani, ne uklapaju se u lokalne organe vlasti, ne mogu ni sudjelovati kao strani državljani ni na izborima. Tako da će ta manjina i dalje ostati na neki način jezgra koja će i dalje potiho tražiti priključenje Italiji i to će se onda vući sve do Drugog svjetskog rata i nove talijanske okupacije. Sama zemaljska vlada za Dalmaciju u početku je, dakle, zaista imala dosta široke ovlasti kada je uspostavljena. Nakon ujedinjenja ona je preimenovana u pokrajinsku vladu za Dalmaciju. Na prvi pogled samo formalna razlika, međutim neće biti samo formalna jer kao pokrajinskoj vladi u državi koja postaje sve centraliziranija, su joj oduzimane ovlasti, tako da je na kraju pred svoje ukidanje, dakle pred uspostavu Splitske i Dubrovačke oblasti, zapravo imala ovlasti samo u pitanjima gospodarstva, odnosno imala je dva odjela, jedan za trgovinu i obrt i jedan za poljoprivredu. Eto, ja bi s tim zaključila, a
Nadam se da će biti pitanja za sve ono što nekako možda ili ostalo nejasno ili što nekog dodatno zanima. Koliko su Amerikanci ostali? Do Rapalskog ugovora. A došli su, prvi brodovi već dolaze u studenom, a stalno su nazočni od prosinca 18. Oni su davali, ali i to nije bilo problematično, jer pritom nisu tražili nikakav potpis koji bi imao političku težinu. Mislim da su ipak njihova težina najbitnija bila, da su sad najmali ljudi. Yes, je. Bio je vojni brod, odnosno Krstar Zrini, Sloveča, sastavna ministarica. Oni su više brodova bili dobili zapravo za korištenje. Dobili su i pojedine prostore, recimo u Splitu za korištenje, na primjer zgrada današnjeg arheološkog muzeja koji je bio dovršen pred rat, ali nije bio useljen, je bila njima recimo prepuštena kao američki klub i tamo su imali skladišta hrane. Oni su čak prilično priličnu ulogu imali i u životu Splita i drugi punkt na kojem je bilo više savezničkih brodova je Boka Kotorska. Dakle, u Kotori u Splitu su prilično sudjelovali uopće i u životu stanovnika sa svim, dakle i sa ovim podjelama hrane, ali i u sportskim natjecanjima, u kulturnim priredbama i zapravo je bilo izuzetno važno njihovo svjedočenje o kulturi stanovništva, da tako kažem. Naime, jedan od razloga na koji su se Talijani pozivali pri okupaciji Dalmacije, iako su morali priznati da je većina slavenska, je taj da je talijanska kultura viša, dakle da se radi o stanovništvu koje je na nekom niskom stupnju razvoja. I ovi su upravo organiziranjem i kazališnih predstava i raznih kulturnih manifestacija na koje su pozivali Amerikance nastojali tu sliku razbiti i upravo američka onda svjedočenja i njihovi izvještaji dalje njihovim vladama su bitno pripomogli uopće razvoju situacije i političke. Eto, još netko. Recite. Jeste li se možda bavili pitanjem koliko se crkva se i crkva i učitelji. Da. Naime, kod svih ovih zbivanja zapravo uvijek glavnu ulogu su na neki način imali oni ljudi koji su najobrazovaniji u svojim sredinama, pogotovo je to vrijedilo za seoska područja. Dakle, uvijek su tu i svećenici i učitelji, oni koji su se brinuli i o hrani, ali i o obrazovanju stanovništva. I recimo na okupiranim područjima će zato oni prvi doći i pod udar talijanskih vlasti. Talijanske vlasti nisu išle u neka masovna protjerivanja, ali u pravilu su učitelje i svećenike prve ili zatvarali ili ih doveli u takvu situaciju da su se morali skloniti sa okupiranog područja. Međutim, što se tiče dakle, posebno ove podjele hrane, problem je bio toliko težak 18. godine da je Caritas u većini dalmatinskih gradova morao zatvoriti pučke kuhinje jer ih nisu imali čime opskrbiti. U Splitu još, na Braču su recimo zatvoreni, u Splitu još nekako imao uvjeta za rad, ali jedva. To onako jedva pokušavali su sakupiti od građana nekako pomoć da se nekako održi. Ali u vrlo teškom stanju uopće i ta podjela bila. Eto, zahvaljujem. Se može ovo što se nekako radilo, dakle, po izvještajima općina ili po novinskim izvješćima. To ovo što sam već spomenula, recimo kolega Vrandečić je za Brač proučavao, to je članak koji će izaći sad u ovom zborniku od 1918. u izdanju instituta. On recimo navodi da je u onim mjestima gdje
čak bilo možda jedan do dva sprovoda mjesečno, u listopadu bio po jedan sprovod dnevno, na vrhuncu po pet sprovoda dnevno. Ja sam se bavila Splitom, dakle tu je recimo od 3 do 4 sprovoda dnevno, što bi bilo uobičajeno, narastao broj na 15 sprovoda dnevno. Međutim, točan broj osoba nije nitko zbrajao. Ima, tu je malo problem, za to bi trebalo ući u građu matičnih ureda, a ona nije baš otvorena za istraživanje do isteka 100 godina. Splitska je građa uništena, ne znam što je sa građom bolnice u Šibeniku i u Zadru. Bilo je čak i kroz cijelu 19. no nije više bilo ovakvih razmjera problema. Dijelom je možda to zasluga i tome što se konačno i liječnička služba vratila nekako u normalu nakon demobilizacije, ali što je prehrana ipak postupno postajala bolja, pa je stanovništvo ipak imalo nešto bolji imunitet. Recite. Općine su same plaćale liječnike i to je u velikoj mjeri ovisilo onda o imovini općine. Veća mjesta su redovito imala, dakle poput Sinja. Otočna mjesta su gotovo sva imala. No, manja i udaljenija sela u Zagori vrlo rijetko. I to će čak dugo ostati problem, dakle ne samo u ovoj poratnoj situaciji, nego dugo kroz razdoblje kraljevine će ostati problem da je bilo mnogo i upražnjenih mjesta na koja nisu imenovani liječnici. Eto, još netko. Dobro, onda se zahvaljujem svima. Nadam se da je bilo koliko toliko zanimljivo. Hvala što ste po ovoj zimi došli. Idemo se sad opet malo smrzavati. Eto. Aha, sad me morate otkačiti. Hvala vam još jednom, kolege i kolegice. Na kraju ove godine ne preostaje mi ništa drugo nego vam zaželjeti sve najbolje u idućoj. Nismo godinu dana stariji, nego smo godinu dana iskusniji, jel? I vidimo se 18. siječnja. Hvala vam lijepo.